Hamza Ganić upravo polazi na Marš mira iz Kaknja danas 3. jula u 14 sati. Hamza, koji put idete na Marš mira? Ovo mi je 15. put koji da idem na Marš mira od 2009. bez prestanka. Ovo mi je drugi put iz Kaknja. Zašto vi, Hamza, idete na Marš mira? Idem na Marš mira da dam svoj doprinos da se ne zaboravi žrtve genocida u Srebrenici. Zašto idete iz Kaknja? Kako ste se odlučili na taj korak? Šta je to simboliši vaše putovanje iz Kaknja do Potočara? Prolazeći kroz naša mjesta, odavde kroz Gošću, Tršće i tamo, da se ljudi vide da imaju ljudi u Kaknju koji žele da obilježe na jedan poseban način, da svoj doprinos, da se ne zaborave žrtve genocida u Srebrenici. Hamza, kako će izgledati vaše putovanje? Koliko dana pješaćete do Nezuka, početne tačke Marša mira? Prvi danas krećem u 14 sati do Ponjera, gdje ću konačiti kod Saliha, našeg Hadžića, gdje ću prenoćiti. Ujutro krećem preko Kamenice, linija gdje sam lično ratovao i gdje sam bio na borbenoj liniji, do Vozuće, gdje ću konačiti u osnovnoj školi i prisustvovat ću promociji knjige o Srebrenici. Nastavit ću preko sela Banovića, Banovići, Višća i konačit ću treću noć u Živinicama. 4. dan se krećem prema Dubrave, Donja Vukovije, Gornje Vukovije, gdje ću konačiti u Donjim Rajincima i 5. dan dolazim preko Kalesije, sela Jajići, preko Međeđe u Nezuk, gdje se priključujem povorki Marša mira koji kreće za Potočar. I na kraju, Hamza, šta možete poručiti građanima Bosne i Hercegovine? Poručuju da ne smiju zaboraviti žrtve genocida u Srebrenici, ali da trebamo se okrenuti miru i suživotu na ovoj našoj lijepoj Bosni. A omladini bi poželio da se priključe na obilježavanju ovim, jer na omladini je da oni to baštine. Hamza, hvala i sretan put. Hvala i vama.